Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Did you know that Croatia, a small country with less than 4 million people, has some of the best athletes in the world? From football to tennis, water polo to skiing, sports are a huge part of Croatian culture. But which sport is the most popular? And which athletes have made Croatia famous? Stay with me to find out. Danas pričamo o sportu. Sport je vrlo važan u Hrvatskoj. Ljudi vole gledati sport na televiziji, ali i igrati s prijateljima. Djeca treniraju u školama i sportskim klubovima. Svako selo i grad imaju nogometno igralište, a ljeti su tereni puni djece koja igraju različite sportove. Najpopularniji sport u Hrvatskoj je nogomet. Hrvatska nogometna reprezentacija je vrlo uspješna. Svi se sjećamo svjetskog prvenstva 2018. godine, kada je Hrvatska osvojila drugo mjesto. Cijela Hrvatska je slavila kao da smo osvojili prvo mjesto. Luka Modrić je najbolji hrvatski nogometaš. Jedan od najboljih veznih igrača na svijetu. Jeste li vi ljubitelj nogometa? Osim nogometa, tu su i drugi sportovi. Rukomet je vrlo popularan. Hrvatska rukometna reprezentacija osvojila je mnoge medalje na svjetskim i europskim prvenstvima. Ljudi vole gledati rukomet na televiziji, a djeca ga često igraju u školama. Hrvatska je poznata i po vaterpolu. Naša vaterpolo reprezentacija je među najboljima na svijetu i često osvaja medalje. Ljeti na moru možete vidjeti ljude kako igraju vaterpolo u vodi. Tenis je također vrlo važan sport u Hrvatskoj. Goran Ivanišević je osvojio Wimbledon 2001. godine i postao sportski heroj. Danas je Marin Čilić jedan od najboljih hrvatskih tenisera. Mnogi mladi treniraju tenis i sanjaju o tome da postanu novi Ivanišević ili Čilić. A što je sa zimskim sportovima? Možda znate Janicu Kostelić, najbolju hrvatsku skijašicu i jednu od najboljih skijašica u povijesti. Osvojila je 4 zlatne olimpijske medalje. Njezin brat Ivica Kostelić također je bio sjajan skijaš. Iako Hrvatska nije poznata po velikim planinama, imamo odlične skijaše. U Hrvatskoj su popularni i košarka, atletika, veslanje i borilački sportovi. Mirko Krokap Filipović bio je poznati borac u MMA-u i K jedinici. A sada pitanje za vas. Koji sport volite? Igrate li neki sport ili samo volite gledati? Pišite u komentarima. Nove riječi. New words. Sport. Sport. Futbol. Nogomet. Handball. Rukomet. Waterpolo. Vaterpolo. Tenis. Tenis. Skiing. Skijanje. Basketball. Košarka. Athletics. Atletika. Rowing. Veslanje. Team. Team. Match. Utakmica. Player. Igrač. Goal. Goal. Medal. Medalja. Champion. Prvak. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.